Djelatnici u proizvodnji tvrtke Prima stvaraju namještaj prema željama i potrebama kupaca, svakodnevno razvijaju inovativna rješenja koja svoje mjesto pronalaze u brojnim domovima, te kontinuirano osiguravaju vrhunsku kvalitetu proizvoda. Zlatko je djelatnik Prime u odjelu proizvodnje pločastog namještaja i radi na stroju za kantiranje iverice. Radio sam dugi niz godina u tvrtki čija je djelatnost srodna Priminoj. Početkom krize počela je kasniti plaća, dok u jednom trenutku nije u potpunosti izostala. Pokucao sam na vrata Prime, ali nisam ni sanjao da će mi se vrata odmah otvoriti. Pružila mi se prilika da dokažem što znam i koliko vrijedim. Marinka je djelatnica Prime u odjelu proizvodnje Kuhinja po mjeri za poznatog kupca. Njena priča uistinu inspirira. U Primi radimo 1996. godine, dakle 21 godinu. Bila sam jedna od desetak ljudi koji su prvi zaposleni u Primi. Svi smo radili različite poslove i veselili se svakom proizvodu koji je izašao iz naše garaže. Jasmin je djelatnik Prime, proizvodnje pločastog namještaja koji godinu dana radi u odjelu pakiranja proizvoda. Na stranicama Zavoda za zapošljavanje vidio sam oglas da se u Primi traže djelatnici. Obzirom da mi je posao bio potreban kako bih mogao financirati studij mehatronike koji pohađam kao izvanredni student, javio sam se na razgovor i nakon nekoliko dana već sam bio na radnom mjestu u pakirnici. Kvaliteti proizvoda uvelike doprinosi odgovornost djelatnika. Smatram kako je moje radno mjesto izuzetno važno. Kad pripremam kuhinju za kupca koji je poznat imenom i prezimenom, imam osjećaj kao da tog kupca upoznajem. Posao je izuzetno odgovoran jer kupac mora dobiti sve dijelove u paketu kako bi mogao ispravno montirati kupljeni proizvod. Vrijednim djelatnicima Prime motiva ne nedostaje. Dok obavljam svoj posao, razmišljam o tome kako će baš ovaj namještaj uljepšiti nečiji životni prostor. Gledam brojne generacije koje se izmjenjuju i trudim se nesebično im prenijeti svoje znanje i iskustvo. Zajednički planiramo kako ćemo ostvariti zadane ciljeve koje je pred nas postavio poslodavac. Prima je danas tvrtka sa više od 1800 zaposlenih kojima pruža najvišu razinu socijalne sigurnosti i osigurava različite mogućnosti, njegujući obiteljske vrijednosti. Djelatnica Prime je i moja supruga, a ako bude sreće i svoje ću djeci preporučiti Primu kao tvrtku koja djelatnicima pruža ono što se danas kod rijetko kojeg poslodavca može pronaći. Ono što me veseli je da ću sa Primom na neki način ostati u kontaktu, jer mi je sin zaposlen u Primi. Prije svega plaća je sigurna. Odnedavno imam i obitelj, pa mi je financijska sigurnost izuzetno bitna. Osim toga, Prima od ove godine stipendira moj studij, koji sam i nastavio zahvaljujući motivaciji poslodavca. Pozitivne priče garancija su svijetle budućnosti. Ono što sa sigurnošću mogu reći je da se u Primi vidim dugoročno. Veselim se da ću znanje stečeno tijekom obrazovanja jednog dana primijeniti u Primi i biti dio tima koji ovu tvrtku stvara, razvija i unapređuje. Oni su naša vrijednost. Djelatnici Prime.